U Centru za mlade u Grabriku održana je prva u nizu radionica u sklopu izrade županijskog programa za mlade. Okupilo se 20 mladih, ali i osoba koje rade s mladima. Cilj izrade programa je poboljšati uvjete života mladih na području Karlovačke županije. Prva radionica imala je temu obrazovanja i informiranja, a mladi su istaknuli kako su najveći problemi u formalnom obrazovanju, ali smatraju da u županiji nema dovoljno mogućnosti niti neformalnog obrazovanja. Područje od najvećeg interesa za mladi su zapošljavanje, zatim razno razne edukacije koje će im poboljšati položaj na tržištu rada, znači pisanje životopisa, razgovor sa poslodavcem, pisanje EU projekata itd. Drugi veliki interes je prostori za mlade. Tu se dosta vidi razlika, ne znam, recimo razlika od Karlovca ili ne znam jednog Ogulina itd. Međutim, i dalje je to dosta visoki postotak i mladi smatraju da nemaju prostora gdje se mogu okupljati, gdje mogu provoditi nekakve aktivnosti, znači organizirano provoditi slobodno vrijeme ili same edukacije neformalnog obrazovanja. Projekt Program za mlade Karlovačke županije sufinanciran je sredstvima Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku te sredstvima proračuna Karlovačke županije. Tematske radionice su u stvari usmjerene ono što različite populacije, da tako kažem, ali oni koji su ili direktno vezani, direktno rade sa mladima ili same mlade osobe, pa između ostalog su i savjeti, članovi savjeta. No cilj je u stvari na tim radionicama obuhvatiti i, znači, i donositelje odluka ili barem one osobe koje imaju uvid. Znači, važno je postaviti na realnim osnovama, znači da ne bude to samo popis želja, nego da i županija aktivno sudjeluje u samoj izradi i da se dogovore te mjere i konkretni zadaci koji će se provoditi u sljedeće 4 godine. Na radionicama aktivno sudjeluju i stručnjaci iz pojedinih područja. Na prvoj radionici mladi su imali brojna pitanja i prijedloge, te se organizatori nadaju da će tako biti i na sljedećima. Mladi ljudi većinom ističu veliku preopterećenost u formalnom obrazovnom sustavu i potrebu za rasterećenijim načinom učenja i rada i rasta zapravo njihovog osobnog. Ovdje govore o tome da su im potrebna neka konkretna znanja, kao što je veća informatička pismenost, veća financijska pismenost, nekako možda razumijevanje isto kako mogu reagirati u određenim situacijama u svakodnevnom životu, i puno ovih potreba i njihovih interesa tiče se povećanja njihove aktivacije u društvu. U planu su još 4 radionice. Prva na rasporedu bit će s temom zdravlje i socijalna politika, zatim kultura i slobodno vrijeme, zapošljavanje, poduzetništvo i stanovanje, te aktivno sudjelovanje mladih u društvu.